Tajna preosjetljivosti zuba krije se u njihovoj građi. Liječenje zubne preosjetljivosti ovisi o njezinom uzroku i jačini boli. Ako je bol jača i dugotrajna, preporučuje se premazivanje osjetljivog dijela zuba zaštitnim sredstvom. Ukoliko dođe do oštećenja cakline ili do povlačenja zubnog mesa i eksponiranja dentinu usnoj šupljini, dolazi do osjetljivosti zuba. Dentin je prožet kanalićima u kojima se nalaze nastavci koji vode od pulpe prema površini. Ukoliko ogoli, dakle, najčešće vratni dio zuba, zub postaje osjetljiv na vanjske podražaje. Koristiti što mekšu četkicu za zube i paste koje sadrže veliku koncentraciju fluora, jer se fluor odlaže u kristalnu rešetku zuba i tako se zatvaraju postepeno dentinski kanalići i zub prestaje biti osjetljiv na vanjske podražaje. Prilikom svakodnevnog održavanja oralne higijene neophodno je temeljito očistiti zubne površine, ali je jednako važno održavati čistoću desni. Pasta za zube Sensodyne Total Care pruža sve što je potrebno za očuvanje zdravlja vaših usta. Upotreba ove zubne paste naročito se preporučuje osobama sa osjetljivim zubima, jer u svom sastavu sadrži kalium hlorid koji klinički dokazano smanjuje osjetljivost zuba. U sastavu ove paste za zube nalazi se i cink, čije djelovanje pomaže u očuvanju zdravlja desni.